25. kolovoza 1953. Gorki. Tvornica počinje s proizvodnjom. Novo vozilo silazi s proizvodne trake. Kompaktno. Jednostavno. 4 kotača. Sva vozila na pogon. Platneni krov razapet preko metalnog okvira. Gaz 69. Sovjetski odgovor na džip. Vozilo koje će prevoziti sovjetske vojnike sljedećih 20 godina. Izvozit će se u 56 zemalja. Postaće toliko uspješno da će ih biti proizvedeno preko 600.000. Ali ovo nije početak priče. Priča počinje 12 godina ranije. U ožujku 1941. S fotografijama američkog vozila. Bantam BRC. Jedan od prototipova džipa. Sovjetski inženjeri proučavaju slike. Razumiju što vide. Shvaćaju što im treba. Sovjetski savez uskoro ulazi u najveći i najkrvaviji rat u ljudskoj povijesti. Njemačke snage će napasti za 3 mjeseca. Sve će se promijeniti. Sve će gorjeti. Milijuni će umrijeti. I u toj katastrofi Crvena armija će otkriti da im treba nešto što nemaju. Lako, mobilno vozilo za bilo gdje. Izviđački automobil. Zapovjedno vozilo. Platforma za oružje. Nešto što može pratiti korak s oklopnim vozilima. Što može djelovati izvan ceste. Što može preživjeti brutalne uvjete. Amerikanci ga imaju. Džip. Britanci mu se dive. Nijemci će ih zarobiti i koristiti. A Sovjeti će dobiti preko 50.000 putem Lend-Lease programa. Proučavat će ih. Učit će od njih. Na kraju će stvoriti vlastitu verziju. Ne tako dobru, ne tako profinjenu, ali sovjetsku. Dovoljno pouzdanu. Dovoljno jednostavnu. Dovoljno dobru. Ovo je priča o Gazu 69. Vozilu koje je zamijenilo američke džipove. Vozilu koje je nosilo sovjetske snage kroz hladni rat. Služilo je u sukobima tijekom 4 desetljeća. Postalo je temelj za cijelu obitelj vozila. Prvi veliki 4x4 Sovjetskog saveza. Ne prvi pokušaj, ali prvi uspjeh. Godine učenja. Sovjetski savez pokušava izgraditi vozila s pogonom na sva 4 kotača prije rata. Godine 1938. Gaz 61. Inženjer V.A. Gračev ga je dizajnirao. U biti, karoserija automobila Gazem 1 postavljena na šasiju s pogonom na sva 4 kotača. Napredan za to vrijeme. Inovativan. Ali proizvodnja je minimalna. Proizvedeno je manje od 240 primjeraka. Tehnologija nije zrela. Potreba nije hitna. Trud prestaje. Zatim dolazi 22. lipnja 1941. Operacija Barbarossa. Njemačke snage napadaju. 3 milijuna ljudi. 3600 tenkova. 2700 zrakoplova. Najveća invazija u vojnoj povijesti. Sovjetski savez je nepripremljen. Prvi mjeseci su katastrofalni. Čitave vojske su okružene. 100.000 zarobljenih. Teritorij je izgubljen vrtoglavom brzinom. Ali Amerikanci pomažu. Predsjednik Roosevelt potpisuje zakon o zajmu i najmu u ožujku 1941. 3 mjeseca prije invazije. Vrijeme je sretno, zalihe počinju teći. Hrana, gorivo, sirovine, oružje, vozila. Mnogo vozila. Stiže džip. Willys MB. Ford GP dvojno V. Identična vozila različitih proizvođača. Preko 50.000 stiže u Sovjetski savez tijekom rata. Neki izvori kažu da ih je bilo i više. Točan broj nije jasan. Zapisi su nepotpuni. Ali utjecaj je ogroman. Sovjetski vojnici obožavaju džip. Pouzdan je. Dovoljno brz. Okretan. Dobro se snalazi na neravnom terenu. Upravljanje je lagano. Kočnice rade. Kvaliteta izrade je dobra. Sve radi kako je i dizajnirano. Otkriće u usporedbi sa sovjetskim vozilima tog doba. Sovjetsko vodstvo primak znanju. Ako Amerikanci to mogu izgraditi, mora to izgraditi i Sovjetski savez. Ne može se oslanjati na stranu opskrbu. Ne može se oslanjati na vozila koja bi mogla biti uskraćena. Mora razviti domaće kapacitete. Naredba je izdana. 3. veljače 1941. Prije nego što se invazija uopće dogodi.
Inženjer Vitalij Gračev prima upute. Razviti lako izviđačko vozilo. Pogon na sva 4 kotača. Sposobno za prijevoz vojnika i oružja. Vremenski okvir je apsurdan. 50 dana. Izgraditi prototip za 50 dana. Gračev radi s fotografijama. Američkog Bantam B RCA. Jedan od ranih prototipova džipa. Sovjeti su nekako dobili slike. Obavještajne službe. Trgovinski kanali. Izvor nije važan. Važan je dizajn. Koncept. Razumijevanje onoga što čini laki 4x4 funkcionalnim. 25. Ožujka 1941. Prototip je dovršen. Gaz R1. Također nazvan razvedčik. Izviđač. Testiranje počinje odmah. Vozilo radi. Nesavršeno. Ali radi. Koncept je dokazan. Sovjetske tvornice mogu izgraditi ekvivalent džipa. Razvoj u ratno vrijeme. Lipanj 1941. Invazija prisiljava ubrzanje. Gaz 64 ulazi u proizvodnju. Baziran na prototipu R1. Koristi motor kamiona Gaz MM. 3,3 litreni četverocilindrični motor. 54 konjske snage. Skraćena šasija Gaz 61. Sve dostupne komponente. Sve što se može brzo sastaviti. Rat ne dopušta savršenstvo. Rat zahtijeva funkcionalnost. Sada. Gaz 64 izgleda kao džip. Ne može se izbjeći sličnost. Ali izrađen je od sovjetskih dijelova. Sovjetskih materijala. Sovjetskih metoda proizvodnje. Rezultat je sličan po konceptu. Drugačiji po izvedbi. Manje profinjen. Grubiji. Ali prikladan za očajna vremena. Proizvodnja je ograničena. Samo 684 jedinice. Između ožujka 1941. i ljeta 1942. Tada proizvodnja prestaje. Zašto? Potreba se mijenja. Oklopni automobil BA-60 i 4 ima prioritet. Koristi istu šasiju. Pruža zaštitu. Oklop je važniji od brzine kada lete meci. I džipovi iz programa Lend-Lease i dalje stižu. Tisuće njih. Zašto graditi sovjetske verzije kada su dostupne američke verzije? Tvornice se usredotočuju na druge prioritete. Tenkovi. Topništvo. Zrakoplovi. Kamioni. Stvari koje Crvenoj armiji najviše trebaju. Gaz 64 postaje fusnota. Ali razvoj se nastavlja. Rujan 1943. Pojavljuje se Gaz 67. Poboljšani dizajn. Širi gusjenica za stabilnost. Gaz 64 imao je uski gusjenica od 1250 mm. Lako se prevrtao na neravnom terenu. 67 to rješava. 1446 mm. Mnogo stabilniji. Sigurniji za posadu. Motor je isti. 54 konjske snage. 4 cilindra. Ništa posebno, ali šasija je ojačana. Spremnik goriva je povećan. Vozilo je robusnije. Prikladnije za uvjete s kojima se suočava. Proizvodnja traje od rujna 1943. do 1953. Gotovo 10 godina. Proizvedeno je otprilike 92.843 jedinice. Gaz 67 služi uz bok američkim džipovima. Usporedba je neizbježna. Gaz je sporiji. Upravljanje je teže. Kočnice su slabije. Kvaliteta je niža. Sve u vezi s njim je inferiorno u odnosu na Willys MB. Sovjetski vojnici to znaju. Časnici to znaju. Svi to znaju. Ali Gaz 67 je sovjetski. Može se popraviti sovjetskim dijelovima. Od strane sovjetskih mehaničara. Korištenjem sovjetskog alata. Kad se američki džipovi pokvare, rezervni dijelovi stižu iz Amerike. Mjesecima daleko. Gaz se pokvari, dio je na putu. To je važno. Pogotovo kasnije. Kad završi Lend-Lease. Kad Amerikanci više nisu saveznici. Kad počne hladni rat. Gaz 67 dokazuje da Sovjeti mogu izgraditi funkcionalan 4x4. Nije tako dobar kao Amerikanci. Ali dovoljno dobar. Temelji su postavljeni. Iskustvo je stečeno. Može se napraviti sljedeći korak. Poslijeratna vizija.
Rat završava 1945. godine. Prioriteti se mijenjaju. Sovjetski savez treba obnoviti tvornice, gradove, infrastrukturu. Sve što je uništeno u 4 godine totalnog rata. Vojsci i dalje trebaju vozila. Uvijek će trebati vozila. Ali sada ima vremena. Vrijeme je za pravilno projektiranje. Vrijeme je za temeljito testiranje. Vrijeme je za stvaranje nečeg boljeg od ratnih sredstava. Godine 1946. stiže naredba. Razviti zamjenu za gaz 67B. Model B. Konačna ratna varijanta. Poboljšana u odnosu na ranije verzije, ali i dalje u osnovi ratni dizajn. Brzo izgrađen. Jednostavno izgrađen. Adekvatno izgrađen. Sada Sovjetski savez može bolje. Zahtjevi su specifični. Pogon na sva 4 kotača. Sposobnost za sve terene. Manja potrošnja goriva od GAZ A67B. Koristite motor i mjenjač iz GAZ AM20 Pobjeda. Civilna limuzina. 550 konjskih snaga. 2,1 litreni, redni četverocilindrični motor. Dokazano pouzdan. Ekonomičan za korištenje. Dostupan. Nosivost 800 kg. Može vući topništvo. Prevoziti trupe. Prevoziti zalihe. Raditi na temperaturama od -40 do +50 stupnjeva Celzija. Cijeli sovjetski asortiman. Od arktičke zime do srednjoazijskog ljeta. Sve što zemlja obuhvaća. Dizajnerski tim se formira u Gazu. Gorki automobilski pogon. Glavni dizajner Grigorij Wasserman vodi. F.A. Lependin. G.K. Schneider. B.N. Pankratov. S.G. Zislin. V.F. Filjukov. V.I. Podolski. V.S. Solovjov. Isti tim koji je radio na Gazu 67. Poznaju laka vojna vozila. Znaju što funkcionira. Znaju što ne uspijeva. Znaju što Crvenoj armiji treba. Ne žure. Ovo nije ratno vrijeme. Ovo nije hitno stanje. Ovo je razvoj proveden kako treba. Prvi prototipovi pojavljuju se 1947. Nazvani su truženik. Radnik. Težak. Ime sugerira korisnost. Pouzdanost. Usluga. Točno ono što bi vozilo trebalo biti. Testiranje je opsežno. Na cesti. Izvan ceste. Kroz blato. Kroz snijeg. Kroz vodu. Penjanje po padinama. Prelazak preko jaraka. Svaki uvjet s kojim se vozilo može suočiti. Svaka situacija u kojoj mora funkcionirati. Prototipovi se usavršavaju. Identificiraju se slabosti. Implementiraju se rješenja. Godine 1948. Još prototipova. Ugrađena su poboljšanja. Dizajn sazrijeva. Specifikacije su provjerene. Sve radi kako je predviđeno. Odobrenje za proizvodnju čini se neizbježnim. Ali ne dolazi. Kašnjenje. Problem nije vozilo. Problem su prioriteti. Tvornica Gaz je zauzeta. Vrlo zauzeta. Proizvodi se limuzina Gaz M20 Pobjeda. Civilni automobil koji je Sovjetskom savezu očajnički potreban. Razvija se kamion Gaz 51. Zatim Gaz 53. Srednji kamioni za komercijalnu upotrebu. Neophodni za gospodarstvo. Za obnovu. Za prijevoz ogromnih količina materijala potrebnih sovjetskoj industriji. Gaz 69 je važan. Ali nije hitan. Vojska još uvijek ima američke džipove. 1000 njih. Još uvijek su u upotrebi. Gaz 67B se još uvijek proizvodi. Još uvijek je u službi. Potreba za novim lakim 4x4 nije kritična. Može pričekati. Tako čeka. Godine prolaze. 1948. 1949. 1950. 1951. Prototipovi stoje. Testiranje se sporadično nastavlja. Poboljšanja se gomilaju. Vozilo se postupno poboljšava. Ali proizvodnja ne počinje. Državna komisija ocjenjuje prototipove 1951. Sredina godine. Ispitivanje je konačno završeno. Vozila su temeljito pregledana. Rezultati su dobri. Performanse su prihvatljive. Svi primjerci zadržali su svoje mogućnosti. Jedinice su ostale netaknute. Habanje je minimalno. Komisija je zadovoljna.
Karta za proizvodnju je odobrena. Dozvola dana. Sredstva dodijeljena. Gaz 69 će biti izgrađen. Konačno. Ali i dalje se ništa ne događa. Tvornica je i dalje posvećena drugim projektima. Kalupi i matrice se koriste. Nema mjesta za još jedan model. Ekonomija ne funkcionira. Postavljanje proizvodnje za relativno mali broj. Gaz 69 treba namjenske pogone. Resursi su posebno dodijeljeni. Rješenje se nameće. Premjestiti proizvodnju. Uljanovski automobilski pogon. U AZ, manja tvornica. Može učinkovitije upravljati GAZ-om 69 od GAZ-a. Odluka je donesena. Proizvodnja će započeti u Gorkom. Zatim se premješta u Uljanovsk. Plan je postavljen. 25. kolovoza 1953. Konačno počinje proizvodnja. Proizvodno vozilo Gaz 69 koji ulazi u proizvodnju temeljito je razvijen. 7 godina od prvog prototipa do prvog serijskog vozila. Dulje nego cijelo trajanje Drugog svjetskog rata. Ali rezultat je usavršen. Testiran. Dokazan. Sve naučeno od GAZ 64 i GAZ 67. Sve uočeno od američkih džipova. Sve otkriveno tijekom godina ispitivanja. Sve uključeno. Specifikacije pričaju priču. 2,1 litreni redni četverocilindrični motor. Iz gaza M20 pobjeda. 55 konjskih snaga pri 3600 okretaja u minuti. Nije snažan, ali je dovoljan. Bolja potrošnja goriva od GAZ 67. Primarni cilj postignut. Ručni mjenjač s 3 brzine. Podna ručica mjenjača. Nije mjenjač na stupu ručice kao kod pobjede. Dvostupanjski razvodni mehanizam. Visoki raspon brzina za ceste. Niski raspon brzina za terenske uvjete. Jednostavan. Mehanički. Dokazano pouzdan. Mjenjač gaz M20 prilagođen za vojnu upotrebu. Pogon na sva 4 kotača. Stalni pogon na prednje kotače. Mogućnost odabira pogona na stražnje kotače. Ne. Obje osovine su pogonjene kada je uključen pogon na sva 4 kotača. Ručna kočnica iz kamiona Gaz 51. Hidraulične kočnice. Bubanj. Primjereno za težinu vozila. Ovis je ovisan. Lisnate opruge. Sprijeda i straga. Pokretne osovine. Jednostavno. Robusno. Lako za održavanje. Bez sofisticiranosti. Samo provjerena tehnologija. Opruge su mekše nego na Gazu 67. Bolja kvaliteta vožnje. Veća udobnost za putnike. Ustupak činjenici da ovo nije isključivo ratno vozilo. Okvir je tipa ljestvi. Karoserija na okviru. Tradicionalni pristup. Karoserija se može ukloniti, popraviti, zamijeniti, bez utjecaja na šasiju. Praktično za vojnu službu. Za dugotrajno održavanje. Dimenzije su kompaktne. Duljina 3,85 metara. Širina 1,75 metara. Visina 2,03 metra s podignutim platnenim krovom. Dovoljno mali za manevriranje. Dovoljno velik za prijevoz trupa i tereta. Međuosovinski razmak je 2,3 metra. Kratak. Dobar za terensku mobilnost. Za uske prostore. Težina praznog vozila je 1525 kg. Sa standardnom opremom i tekućinama 1960 kg. Lagano za vojno vozilo. Pomaže uštedi goriva. Smanjuje pritisak na tlo. Poboljšava mobilnost na mekom terenu. Udaljenost od tla je 210 mm. Nije spektakularno, ali je dovoljno. Može prelaziti vodu dubine 60 cm. Može svladati vertikalne prepreke visine 300 mm. Može se penjati uz nagibe do 58%. Sposobnost je pristojna. Nije ekstremna, ali dovoljna za većinu situacija. Najveća brzina je 90 km/h. 56 milja na sat. Otprilike isto kao kod džipa. Prosječna potrošnja goriva je 14 litara na 100 km. Spremnik goriva od 60 litara osigurava domet od približno 400 km. Razumno za vojno vozilo. Prihvatljivo za to doba. Nude se dvije varijante. Standardni Gaz 69
Dvoja vrata. 8 sjedala. Otvorena karoserija s platnenim krovom. Za vojnu upotrebu. Prijevoz trupa. Opća upotreba. Primarna verzija. Gaz 69A. 4 vrata. 5 sjedala. Zatvorena karoserija s prtljažnikom. Za službenike. Poljoprivredne zadruge. Civilne primjene koje zahtijevaju nešto profinjenije od vojnog vozila. Manje uobičajeno. Ali dostupno. Dokaz da je dizajn svestran. Vojna služba. Gaz 69 postaje osnovno lako terensko vozilo sovjetske vojske. Zamjenjuje Gaz 67. Zamjenjuje preostale američke džipove. Tijekom otprilike 10 godina. Prijelaz je postupan. Stara vozila se troše. Nova vozila stižu. Početkom 1960-ih Gaz 69 dominira. Standardni laki 4x4. Svugdje u sovjetskoj vojsci. Izviđačke jedinice ih primaju. Izviđaju ispred oklopnih vozila koja napreduju. Prijavite neprijateljske položaje. Identificirajte prepreke. Gaz 69 prevozi izviđače. Pruža mobilnost. Omogućuje brzo kretanje po terenu gdje veća vozila ne mogu ići. Zapovjedne jedinice ih koriste. Časnici trebaju prijevoz. Trebaju se kretati između položaja. Trebaju pregledati jedinice na prvoj crti. Gaz 69 osigurava. Radio verzije nose komunikacijsku opremu. Mobilna zapovjedna mjesta. Povezivanje jedinica. Koordinacija operacija. Pješačke jedinice ih koriste. Prijevoz. Veza. Dostava opskrbe. Evakuacija ranjenika. 1000 malih zadataka koje vojske obavljaju. Gaz 69 ih sve obavlja. Nespektakularno. Samo kompetentno. Pouzdano. Dan za danom. Specijalizirane verzije se šire. 2K-15 Šmel. Naoružan s 4 protutenkovske rakete. Razarač tenkova. Mobilna vatrena moć. Šasija Gaz 69 nosi oružje koje može probiti oklop. Brzina okretan. Smrtonosan. Gaz 69 dim. Vozilo za detekciju mina. Dizajnirano za lociranje mina zakopanih do 70 cm dubine. Specijalizirana oprema. Spašavanje života. Čišćenje puteva. Neophodna inženjerska podrška. P125 Alfavit. Stožerni automobil za zapovjednike. Mobilni komunikacijski sustav. Radio uređaj. Karte. Sve što je potrebno za zapovijedanje jedinicama na terenu. Platforma Gaz 69 koja podržava zapovijedanje i kontrolu. Gaz 96 RH. Vozilo za radiološku i tehničku obavještajnu službu. Za nuklearna bojišta. Scenariji kemijskog ratovanja. Otkrivanje kontaminacije. Upozoravanje trupa. Specijalizirane misije koje zahtijevaju specijaliziranu opremu. Gaz 69 dovoljno prilagodljiv za službu. Izvozne verzije proširile su se diljem komunističkog svijeta. Zemlje Varšavskog pakta, Bugarska, Čehoslovačka, Istočna Njemačka, Mađarska, Poljska, Rumunjska. Sve su dobile vozila Gaz 69. Standardizacija među savezničkim snagama. Zajednička vozila. Zajednički dijelovi. Zajednički postupci održavanja. Izvan istočnog bloka. Egipat, Sirija, Irak. Sovjetske klijentske države na Bliskom istoku. Indonezija naručuje 4400 jedinica. Kambodža, Vijetnam, Sjeverna Koreja. Kina dobiva vozila Gaz 69. Kasnije gradi vlastite kopije. Beijing B je 212. Izravno temeljeno na sovjetskoj tehnologiji. Širenje loze. Preko 56 zemalja na kraju koristi Gaz 69. Izvanredan izvozni uspjeh. Dokaz da vozilo radi. Dokaz da zadovoljava potrebu. Dokaz da sovjetsko inženjerstvo može stvoriti proizvode koje svijet želi. Čak i ako nisu apsolutno najbolji. Dovoljno dobri za većinu namjena. Po konkurentnoj cijeni. Prijelaz na UAZ. Godine 1955. proizvodnja se preselila u Uljanovsk. Uljanovska automobilska tvornica. UAZ. Preuzima proizvodnju. Gaz je proizvodio Gaz 60 i 9 od 1950 i 3 do 1955.
možda 1956. Izvori se ne slažu. Ukupan broj proizvedenih automobila iz Gaza je nesiguran. Možda nekoliko tisuća jedinica. Uspostavljanje proizvodnje. Dokazivanje dizajna. Zatim primopredaja. U AZ će proizvoditi GAZ-60 i 9 od 1950 i 5 do 1970 i druge. 17 godina. Glavnina proizvodnje. Velika većina od ukupno 600.000. U AZ postaje sinonim za laka vojna vozila. Njihova specijalnost. Njihov fokus. Vozilo proizvedeno u UAZ-u tehnički se zove UAZ-69, ali svi ga zovu GAZ-69. Oznaka se zadržava. Izvorno ime ostaje, poput maramica ili kseroksa. Brand postaje proizvod. GAZ-69 ostaje GAZ-69, bez obzira tko ga proizvodi. Poboljšanja se gomilaju. 1970. Pojavljuje se GAZ-60 i 968. Nadograđena verzija. Koristi osovine iz UAZ-A452. Kombi buhanka. Jače komponente. Bolja pouzdanost. Rješavanje problema trošenja otkrivenih tijekom godina upotrebe. Postupno poboljšanje. Sovjetski način. Nadimak se pojavljuje. Gazik. Mali gaz. Privržen. Poznat. Vojnici ga koriste. Vozači ga koriste. Svi ga koriste. Službena oznaka je GAZ-69. Ime koje svi zapravo izgovaraju je Gazik. Drugi nadimak je Koziol. Koza. Zbog načina na koji se penje. Načina na koji ide bilo gdje. Poput koze na planinskoj padini. GAZ-69 postaje dio sovjetske vojne kulture. Dio svakodnevnog života vojnika. Vozilo koje uče voziti. Vozilo koje održavaju. Vozilo koje proklinju kad se pokvari. Vozilo na koje se oslanjaju kad radi. Generacije sovjetskih vojnika sjećaju se Gazika. Vrijeme provedeno s vozilom. Dobre uspomene. Loše uspomene. Uglavnom samo uspomene na posao. Na službu. Na ono što se moralo učiniti. 1970 i druge. Proizvodnja završava. Zamjenjuje ga UAZ-469. Noviji dizajn. Moderniji. Snažniji. Bolji u većini aspekata. GAZ-69 postaje zastario. Postupno se ukida. Povučen u rezervne jedinice. Skladište. Muzeji. Nova generacija preuzima vlast. Ali nasljeđe ostaje. Proizvedeno preko 600.000 primjeraka. 19 godina proizvodnje. Služba kroz 4 desetljeća. Od 1953. do 1990. u nekim jedinicama. Izvoz u 56 zemalja. Temelj za sovjetska laka vojna vozila. Prvi veliki uspjeh. Vozilo koje je dokazalo da Sovjetski savez može dizajnirati i graditi konkurentna vozila s pogonom na sva 4 kotača. Ne kopije američkih dizajna. Sovjetska vozila. Korištenje sovjetskog inženjerstva. Sovjetska proizvodnja. Sovjetska rješenja za sovjetske zahtjeve. Licencirana proizvodnja. GAZ-60 i 9 se širi izvan sovjetske proizvodnje. Rumunjska ga proizvodi pod licencom. Prvo kao i MS-50 i 7. Izradila ga je Industrija Mechanica de Stat, državna strojarska industrija. Zatim kao Muskel M50 i 9, nazvan po regiji Musel, rumunjski GAZ-60 i 9. Malo prilagođen, lokalizirane komponente, ali u osnovi isto vozilo. M50 i 9 se razvija. Postaje M461. Moderniziran. Ažuriran. Proizvodio se do 1975. Više od 20 godina rumunjske proizvodnje GAZ-69 služio je rumunjskim snagama, rumunjskoj poljoprivredi, rumunjskoj industriji. Dizajn se pokazao dovoljno svestranim za produženu proizvodnju u drugoj zemlji. Sjeverna Koreja dobiva prava na proizvodnju. Proizvodi GAZ-69 u zemlji. Točna oznaka nije jasna. Sjevernokorejski zapisi su rijetki, ali vozila postoje. Fotografije ih pokazuju. Na paradama. U službi.
Sovjetski dizajn koji podržava sjevernokorejske vojne sposobnosti. Dio transfera tehnologije iz Moskve u Pjongjang. Dio izgradnje savezničkih vojnih snaga. Kina ide dalje. Beijing B je 2-1-2. Razvijen 1960-ih. Očito pod utjecajem Gaza 69. Neke komponente izravno kopirane. Druge prilagođene. Kinesko inženjerstvo izgrađeno na sovjetskim temeljima. B2-1-2 ulazi u proizvodnju 1965. Nastavlja se do 2019. Preko 50 godina. Milijuni jedinica. Najduža proizvodna serija bilo kojeg derivata GAZ 69. Dokaz da je osnovni dizajn dobar. Dokaz da se može prilagoditi. Dokaz da može izdržati. Loza se nastavlja. U AZ 460. I 9 koji zamjenjuje GAZ 60. I 9 vuče podrijetlo iz iste dizajnerske filozofije. Isti tim. Ista tvornica. Evolucija, a ne revolucija. Uzimajući ono što je funkcioniralo u GAZ 69. Poboljšavajući ga. Modernizirajući ga. Stvaranje sljedeće generacije. Iz UAZA 460 i 9 dolazi u AZA 3151. Zatim u AZA Hunter. I danas se proizvodi. Još uvijek koristi koncepte pionirske primjerke GAZA 69. Kontinuirana loza sovjetsko-ruskih lakih vojnih vozila. Sva potječu od tog prvog uspješnog dizajna. GAZ 69. Vozilo s kojim je sve započelo. Preživjeli. Neka vozila GAZ 69 još uvijek postoje. Muzeji čuvaju primjere. Nacionalni muzej prometa u St. Louisu, Missouri. Fort Andenhoek van Holland u Nizozemskoj. Zbirke diljem bivših sovjetskih država. Svako vozilo je povijesni artefakt. Fizički dokaz vojne tehnologije hladnog rata. Sovjetskih inženjerskih postignuća. Dizajna koji je služio dulje nego što se očekivalo. Bolje nego što se očekivalo. Privatni kolekcionari ih posjeduju. Entuzijasti koji cijene sovjetska vozila. Koji razumiju što GAZ 69 predstavlja. Nije najbolji 4x4 ikad proizveden. Ali važan 4x4. Uspješan 4x4. Vozilo koje je ispunilo svoju misiju. Koje je poslužilo svojoj svrsi. Koje je dokazalo sovjetske sposobnosti. Događaju se projekti restauracije. Uzimaju se zahrđale olupine. Obnavljaju se. Nabavljaju se dijelovi iz cijelog svijeta. Od drugih vozila GAZ 69 koja se rastavljaju. Od rumunjskih vozila M59. Od kineskih donatora P212. Što god funkcionira. Što god odgovara. Cilj je očuvanje. Održavanje povijesti živom. Održavanje primjera za buduće generacije. Neki su još uvijek u upotrebi. Nevjerojatno. Godine 2023. ukrajinski vojnici pronašli su GAZ 69, a iz 1950-ih u Donjeckoj oblasti. Napušten. Zaboravljen. Popravili su ga. Vratili u upotrebu. Star preko 70 godina. Još uvijek sposoban za rad. Još uvijek koristan za prijevoz. Za premještanje zaliha. Za osiguravanje mobilnosti. Jednostavan dizajn. Robusna konstrukcija. Mehanički sustavi. Sve se to kombinira kako bi stvorilo vozilo koje odbija potpuno nestati. GAZ 69 pojavljuje se u popularnoj kulturi. Filmovima. Televiziji. Videoigrama. Predstavlja sovjetske vojne snage. Kultno lako vozilo. Odmah prepoznatljivo. Oblik. Proporcije. Platneni krov. Svi ga znaju. Čak i ako ne znaju oznaku. Čak i ako ne znaju povijest. Poznaju vozilo. Mali sovjetski kamion. Gazik. Koza. Indiana Jones i Kraljevstvo kristalne lubanje prikazuje GAZ 69. U jednoj od scena potjere. Sovjetske snage progone heroje. GAZ 69 pruža mobilnost. Točno onako kako je i dizajniran. Hollywood priznaje vozilo. Daje mu vrijeme na ekranu. Učvršćuje njegovo mjesto u kulturnoj svijesti. Zaključak.
Postoji fotografija iz 1960-ih. Gaz 69 negdje u Sovjetskom savezu. Vojnici stoje pokraj njega. Mladići. Vjerojatno regruti. Služe 2 godine. Uče voziti. Održavati. Upravljati vojnim vozilima. Gaz 69 je njihova učionica. Njihov prijevoz. Njihova odgovornost. Izgledaju samouvjereno. Opušteno. Ovo nije rat. Ovo je mirnodopska služba. Rutinske dužnosti. Gaz 69 je samo još jedan komad opreme. Ništa posebno. Ništa izvanredno. Samo vozilo koje koriste. Dan za danom. Mjesec za mjesecom. Dok im služba ne završi. Nemaju pojma da je ovo vozilo povijest. Da predstavlja prekretnicu u sovjetskom automobilskom inženjerstvu. Prvi veliki 4x4. Vozilo koje je zamijenilo američke džipove. Koje je dokazalo sovjetske mogućnosti. Koje je služilo desetljećima. Koje se proširilo svijetom. Za njih je to samo gazik. Kamion koji voze. Koji pali većinu vremena. Koji ide kamo trebaju. Koji se povremeno pokvari. Koji se može popraviti osnovnim alatima i odlučnošću. Ništa više. Ništa manje. To je pravo nasljeđe GAZ A69. Ne slava. Ne trijumf. Samo usluga. Dovoljno pouzdana usluga. Dovoljno dugo. Na dovoljno mjesta. Da bude važna. Sovjetski savez je izgradio mnoga vozila. Neka spektakularna. Neka katastrofalna. Gaz 69 nije bio ni jedno ni drugo. Bio je sposoban. Adekvatan. Dovoljno dobar. A u vojnoj službi često je jedino važno biti dovoljno dobar. Može li obavljati posao? Može li se održavati? Može li preživjeti uvjete s kojima se suočava? Gaz 69 je mogao. Za 20 godina proizvodnje. Za 40 godina službe. U 56 zemalja. U klimama od arktičke do tropske. Na terenu od pustinje do planine. Ponašao se. Ne spektakularno, samo stabilno. Predvidljivo. Dovoljno pouzdano. Proizvedeno preko 600.000 primjeraka. Više od bilo kojeg prethodnog sovjetskog lakog terenca. Više od GAZ A64 i GAZ A67 zajedno. Prvi veliki uspjeh. Dokaz da Sovjetski savez može dizajnirati i graditi konkurentna vojna, vozila bez kopiranja stranih dizajna. Korištenje strane inspiracije da. Učenje iz stranih primjera da. Ali stvaranje nečeg sovjetskog. Nečeg vlastitog. Prvi veliki terenac Sovjetskog saveza. Ne prvi pokušaj, ali prvi koji je uspio. Prvi koji je bio važan. Prvi koji je poslužio. Prvi koji je trajao. Gaz 69. Gazik. Vozilo koje se pokazalo dovoljno dobrim ponekad je upravo ono što vam treba.